Ovo zasigurno predstavlja eskalaciju situacije. Ruski predsjednik je bijesan zbog izjava koje stižu iz NATO-a i njegovih članica. Danas se sastao s ruskim ministrom odbrane i načelnikom generalštaba. Izgleda da je na tom sastanku naredio da se snage za nuklearno odvraćanje stavio u visoku pripravnost. Ovo se dešava u trenutku kada je sve u Rusiji već u stanju pripravnosti zbog sukoba u Ukrajini. Znamo da su posljednje nuklearne vježbe ovdje održane 19. februara, kada je Vladimir Putin tražio da se one izvedu širom zemlje kako bi se testirali ruski nuklearni program i spremnost sistema naoružanja. Tada smo vidjeli bjeloruskog predsjednika Aleksandra Lukašenka koji je uz Putina nadgledao vježbe. Naravno, situacija je sada znatno drugačija kao i stvarnost na terenu. Ovaj potez će vjerovatno biti smatran još jednom demonstracijom sile ruskog predsjednika dok se suočava sa velikim međunarodnim osudama i izolacijom kao rezultat invazije na Ukrajinu, koja je počela u četvrtak ujutro. Ovo je, čini se, još jedan pokušaj Vladimira Putina da pokaže da je i dalje snažan i da retorika članica NATO-a nije oslabila njegovu zemlju.